Allah kaže nešto što je strašno, strašno da kažem, bitno da, da to pojmimo. Kaže, illa men tabe wa amene wa amile amelen salihan fe ulaike yubeddilu Allahu sejiatihim hasenat. Osim onih, kaže Allah, koji se pokaju i uzvjeruju i dobra djela čine, Allah će njihova hrđava djela u dobra djela promijeniti. Allah prašta je samilost. Znam se, insan ima kod sebe ovih grijeha, učinio od ovih grijeha što je učinio. Kaže Allah, osim onih koji se pokaju. Onaj koji se pokaje, kažu učenjaci, kaže Allah će mu prostiti. Ne samo će mu prostiti, nego će mu, kaže, dati jedno od dvoje, a neki učenjaci kaže oboje. Prvo, kaže, da će mu Allah to da poslije ružnih dijela koje je radio u svom životu, Allah ga uputi ka dobrim dijelima da radi. Da ga Allah počasti da poslije širka i bluda i razvrata bude primjeran vjernik koji klanja se Allahu i koji čini, bude Allahov rob. To je čast. Da te iz tog svijeta Allah preusmjeri drugi svijet. Kaže, a drugi članci kaže, a drugo tumačenje ovog ajeta jeste kada će Allah njemu sve njegove, sva njegova loša djela zamijeniti dobrim djelama. Sva njegova loša djela koju imao, zamijenit će dobrim djelama. Navodi se dva hadisa. Prvi hadis koji ćemo navesti je hadis od mama muslima. Onaj čovjek došao kod poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, zadnji čovjek dženetlija. Zadnji čovjek dženetlija. Kaže da će čovjek na sudnjem danu, kod mama muslima, od Ebu Zara, poslanik sallam kaže, ja doista znam zadnjeg čovjeka koji će džehennema izaći. Ome sallam kaže, ja znam zadnjeg čovjeka koji će džehennema izaći. Kaže, i zadnji u dženetu uči. Zadnji u dženetu uči. Njegovo kazivanje, on čovjeku se spominje više hadisa. Kaže, kad bit će doveden na sudnji dan pred Allaha, pa ćemo, kaže, hoće Allah reći melecima, sklonite mu velike grijehe njegove. Sklonite mu velike grijehe. I kaže, pitajte ga o malim grijesima. Pa će mu biti rečeno, uradio si tog dana to i to, a tog dana to i to. Pa će reći, da, uradio sam. Neće moći da negira, kako ću negirati? Na tom sudu čovjek kaže, negiram. Kaže, ja, uradio sam, neće moći da negira. Kaže, pa će mu biti rečeno, svaki taj tvoj loši grije koji si učinio, ti je zamijenjen sa dobrim djelom. Svaki taj loši grije koji si učinio, njega melaci pitaju, što su radili tu, što su radili tu? Podsjećali ga neke njegove grijehe, te male grijehe koje je radio. Kaže, jesam, i to sam radio. Priznaje sve čovjek, sreće. Kaže, njega melaci, slušaj, svi ti grijesi su ti zamijenjeni dobrim djelima. Pa sad čovjek reći, kaže, gospodaru, kaže, ima oni loši djela, nemaju ovdje, nisam ih onaj, nema ih navedenih. Znači, ja još imam ti loši djela koje sam radio, ovdje ih nema. Fali ti loši djela da se zamijenu u dobra djela. Pa se poslanik alejhi selam onaj nasmio kada smo se kutnjaci vidjeli. Čovjek sjetio se svoji, onaj, ti loši djela, kaže, gdje su još, treba još, on sad nabraja svoja loša djela. Sjeća se svojih loših djela da mu se pretvore dobra djela. To je zadnji čovjek koji će ući u džennet. U drugom rivajetu se spominje da će ga Allah približiti do Arafa, do Bedema. I da će čuti džennetlije. Ne vidi, ali čuje. Kaže, gospodar moj, samo s druge strane. Samo priđe na drugu stranu, da izađem iz džennema, uđem u džennet, ne tražiš ništa. Kad neće još ništa tražiti, ništa. Samo tam prebaci. Da Allah prebaci, se tam vidi ljudi veseli, raduju se, lijepo im. A on sam, kaže Allah, samo hlad ono drveta. Se približim, samo hlad drveta. Neću više ništa tražiti. Ništa više neće tražiti. Samo hlad ono drveta. Allah mu to dadne. Bio tu vremena jedan, Allah, samo kad tam da se oni približim onim ljudima, da je svojeg sam. Ideš u dženetu, a sam. Čekaj će društvo. Zato Allah kada opisuje žene, stalno opisuje da su ljudi zajedno. Jer ti da imaš najljepše mjesto na dnjavu, da si sam u njemu. Kakav je to užitak? Pa se 15 sati, da ti s nekim popričat, nekoga vidjet. Zato Allah kada govori o vjernicima, kada govori zajedno će na divanima sjedit. Da, dobro društvo imati. U džennetu, čovjek uz džennet ima i svoju familiju, i svoju djecu, i svoje prijatelje, da ta užitak bude potpuno. Kaže Allah njemu, kaže,
robe moj. Hoćeš da ti dam kod dunjalu 10 puta da više ne tražiš. Kaže, gospodar moj, ti se sa mnom smijavaš, a ti gospodar svjetova. 10 puta dobijem 10 dunjaluka. Ne može da sam da ode tamo do ni malo ljudi da ima da uđe među onu grupicu. Kaže, Allah mu da, kaže, kod 10 dunjaluka. To je najmanji dunjetlja, kod je najmiski, najzadnji. Uđe, Allah mu podari to sve. Ono što, da kažem specifično, kaže, Allah, kada ti sa mnom smijavaš, ti gospoda svjetova. Kaže, Allah, nedoliko je to tebi. On nije mogu vjerovati. Ne to ono što njemu Allah pripremao zadnji džehennemlija koji je izašao, da ne više nema pos njega nikoga. I ovom hadisu koji smo malo prije naveli, isto taj primjer. U drugom rivajetu stoji da je čovjek došao, star čovjek. Kaže, došao star čovjek poslaniku, ali je selam, njegove, kako se zovu ove? Obrve su pale na oči. Pale mu obrve na oči, star čovjek u godinama. Kaže, Allah poslaniće, čovjek počinio sve što se moglo odvija. Nisam, kaže, nije ostavio taj čovjek ni jedan grijeh da ga nije uradio svojom desnom rukom, tako on kaže. Kaže Allah poslaniće, da se njegovi grijesi podijeli stanovnicima zemlje i propali bi oni svi zajedno. Ima njemu to obi, Allah poslaniće. Ima njemu to obi. Kaže Allah poslaniće sa srlem, kaže, jesi li ti primio islam? Jesi muslima? Kaže on, kaže, ja svjedočim da je Allah Bog, da je Muhammed njegov rob, njegov poslanik. Kaže Allah poslanik, kaže, Allah ti je doista oprostio sve što si radio i zamijenio ti ta tvoja loša djela dobrim djelima. Što je čuo, kaže, Allah poslanik, sruni moje katastrofalne greške, one što sam radio, on navodi riječi, on moj musibet koji sam radio. Kaže Allah poslanik, kaže, i ti tvoji musibeti što si radio i oni, kaže, onaj, Allah je zamijenio. Ovdje odšao kada čovjek, kaže, onaj, tekbira i viče la ilaha illallah, odšao u tom, da kažem, stilu, tekbirajući govoreći la ilaha illallah, odšao od radosti čovjek, star insan. Ovaj nas ajet uči da dajemo ljudima uvijek nadu. Da Allah voli da oprosti, da je postoji nešto što Allah neće oprostiti ako čovjek ispuna pokor. I da insan koji je počinio grijehe u prošlosti, pa se pokajao i počeo da klanja, nemoj da te tvoja prošlost tišti. Nemoj, ako ti je nijet iskren, ti si na dobitku. Jer ti je Allah sva ta tvoja loša djela zamijenio dobrim djelima, sad je tvoje da ih sačuvaš samo. Da paziš kako da ih sačuvaš, da ne potrošiš na način koji ćemo govoriti našem trećem predavanju. To je ono što je kažem ljudima bitno. Da to Allah ovdje govori i kaže, osim onih koji se pokaju. A Allah se raduje te obi svog groba. Allah voli kad se njegov rob pokaje. Ne može Allahu dojadit nečija te oba. Koliko da griješi, opet se pokaje. I uzvjeruj. I radi dobra djela. Jer dobra djela i rad dobrih djela ukazuje da je te oba iskrena. Da je to oba iskrena. Mi često, dragama braćo, živimo ovako među ljudima koji imaju problema u životima, a želi neko drugi riješi probleme. On ide u mjesta gdje šetanska mjesta, od kafića, barova, koncerata i ovo, kaže, negdje me kaj sihr zakašao, ne znam gdje, kaže. A brate, pa, ti si dobro živ, ti stalno ideš sa šetanskog mjesta na šetansko mjesto, čovječe. A kaj gdje mi nešto proučite da bude bolje? Pa šta ti uraditi? To isto za neko ko ne čuva svoje zdravlje, ne narušava ga i govori doktor, gdje me liječi? Pa ne može tebe doktor liječi kako ti možeš narušiti tvoje zdravlje. Ti znaš pojest nešto što ne valja, pokušati zdravlje, popiti nešto što ne valja, a doktor treba sam da to da te liječi. Trebaš ti, brate, se izliječiš jednom lijepom te obom i rađenjem dobrih dijela i vidjet ćeš kako stvari ljepše u životu idu. A u tvojim rukama je, ne u tuđim rukama. Dočekuješ tamo nekog 5., 10. da promijeni tvoj život. Ne, mi mijenjamo svoj život. Mi smo odgovorni za svoj život. Mi imamo odluku u svojim rukama. Izgleda ako ispredizborni skup nekakav. Ali nije, ovo je vezano za nas, za naše živote. Mi moramo uzeti odluku
i biti samo inicijatori svoje promjene i svojih života.